Sveta gora na Sinaju. Jutro. Prizor kakav smrtnik rijetko može doživjeti. Je li možda sličan izlazak sunca nadahnuo Mojsija prije nego što se popeo na vrh ove planine? Najviši vrh Sinajskog poluotoka zauzima istaknuto mjesto u biblijskoj priči o najvažnijem savezu Boga i njegova naroda. Na ovom samotnom visu Mojsije je primio 10 zapovjedi Božjih. Ali i prije tog uzvišenog čina, Mojsije je svoj narod morao izvesti iz egipatskog ropstva. Egipat. Zemlja u kojoj gotovo nema kiše, ali rijeka Nil tisućljećima osigurava prinose žitarica, čak i u vrijeme najgorih suša u ostalim dijelovima istočnog Sredozemlja. U vrijeme opće gladi, u Egipat su se oko 1600. godine prije Krista doselili i Izraelci, koje su tadašnji vladari lijepo primili. Ali kad su Egipćani s vlasti izbacili Hikse, Izraelci su ubrzo pali u nemilost i ropstvo. Egipat je tada bio na vrhuncu svoje moći, a njegovi kraljevi, faraoni, bili su zemaljski predstavnici bogova i bogovi sami. Egipatsko bogatstvo i kultura najbolje su se ogledali u piramidama, koje su bile faraonovi simboli. Piramide su kruna njihovog graditeljskog umijeća, koje nije dosegla ni današnja tehnologija. Egipatske piramide danas su jedno od najpoznatijih turističkih odredišta na svijetu. Prizori nepreglednih pješčanih pustinja i deva, iako uz sam rub višemilijunskog Kaira, vraćaju me u vrijeme početka biblijskog puta, kojim je Mojsije poveo svoj narod prema obećanoj zemlji. Egipatske piramide su najvjerojatnije građene prema uzoru na još starije sumerske piramidalne zigurate u Mezopotamiji. Prema mišljenju nekih znanstvenika, piramida simbolizira svetu planinu, a njezina kozmička osovina, visina piramide, razdvaja sveti kotač koji je kvadratno na bazu piramide, što daje omjer pi, odakle dolazi bezbroj različitih brojeva, tako da se oni nikad ne ponove. Novija su mjerenja pokazala da je velika ili Keopsova piramida sagrađena točno u središtu kopnene mase zemlje. Ona je smještena na pravom nultom meridijanu, koji presjeca najviše kopna i najmanje mora. Prosječna visina svih kopnenih točaka od razine mora do vrhova Himalaja iznosi 148 metara, a točno je toliko visoka Keopsova piramida. Keopsova piramida najveća je i najteža građevina na zemlji, napravljena zadivljujućom geometrijskom i astronomskom preciznošću, čije se mjere među ostalim podudaraju s polumjerom zemlje, udaljenošću zemlje od sunca ili zemljinom putanjom oko sunca. Vanjska obloga velike piramide bila je od blokova vapnenca,
koji je bio tako ispoliran da se njeno svjetlucanje moglo vidjeti čak s izraelskih planina. Izraelce je 1250. godine prije Krista iz egipatskog ropstva poveo Mojsije i pred faraonovom vojskom pobjegao u Sinajsku pustinju, gdje je bio sigurniji od progona. Sinajska pustinja unatoč surovosti lijepa je i tajanstvena. Na nagovor lokalnih beduina posjećujem čudnovati obojeni kanjon nedaleko od Dahaba i pitam se nije li Mojsije nekoć također ovuda prolazio i kako je pronalazio sigurne staze. Boravak u pustinji uvjerio je Mojsija da je Bog izabrao upravo njega da izbavi svoj narod i osnuje novu državu. Upravo nesigurnost koju su na tom putu proživljavali pridonijela je stvaranju njihovog identiteta. Pođu tako Izraelci iz Ramsesa prema Sukotu. Bilo je oko 600.000 pješaka, osim žena i djece, a mnogo i drugog svijeta pođe s njima, i mnoga stoka, krupna i sitna. Ispeku beskvasne prevrte od tijesta što su ga iz Egipta ponijeli, nije se bilo ukvasalo. A kako su bili tjerani iz Egipta, nisu mogli odgađati i tako nisu sebi spremili poputninu. Vrijeme što su ga Izraelci proveli u Egiptu iznosilo je 430 godina. I kad se navrši 430 godina, točno onoga dana, sve čete Jahvine iziđoše iz zemlje Egipatske. Ona noć koju je Jahve probdio da njih izbavi iz Egipta, odonda je svim Izraelcima u sve naraštaje njihove noć bdjenja u čast Jahvi. Nakon izlaska iz kanjona, usred Sinajske pustoši, srećem beduina koji je svoje deve zamijenio izdržljivijom Toyotom, ali je svejedno zadržao tradicionalan način života, koji uključuje i gostoljubivost. Stižem konačno do 2285 metara visoke Svete gore, ili kako je Arapi nazivaju Gebel Musa. Pod samom planinom je samostan Sveta Katarina, koji su kršćani izgradili u 6. stoljeću. Na put se, prema preporukama onih što su na planini već bili, kreće noću, što mi je bilo malo čudno, ali uvjeravali su me kako je to najbolje, jer ću na vrh stići prije zore i gore dočekati veličanstven izlazak sunca. Veći dio puta bih mogao proći jašući na devi, ali radije nastavljam hodajući kroz tamu usred Sinajske goleti. 3 mjeseca nakon izlaska iz zemlje Egipatske, istoga dana stignu Izraelci u Sinajsku pustinju. Postave Izraelci tabor tu pred brdom. Mojsije se popne k Bogu. Jahve ga zovne s brda, pa mu rekne:
Pođi k narodu, reče Jahve Mojsiju, i posvećuj ga danas i sutra. Neka opere svoju odjeću, neka bude gotov preko sutra. Jer će preko sutra sići Jahve na brdo Sinaj na očigled svega puka. Postavi naokolo granicu za narod i izdaj naredbu. Pripazite da se na brdo ne penjete, da se ni podnožja ne dotičete. Tko se god brda dotakne, smrt će ga snaći. Nikakva ruka neka ga se ne dotakne, nego neka bude kamenjem zasut ili strijelom ustrijeljen. Bio čovjek ili živinče, neka na životu ne ostane. Na otegnuti zvuk trube, neka se na brdo penju. Moram priznat da nisam očekivao ovoliku glednoću. Nakon 3 sata hodanja stižemo do vrha, na kojem su snalažljivi Arapi napravili male kućice gdje prodaju tople napitke. Tu rodi trgovina, a i na vrhu se prodaje čaj, Coca-Cola, skoro pa još i alkohol. Na vrhu Svete Gore, na ruševinama kapelice iz 3. stoljeća, stoji crkvica Svetog Trojstva, čiji su temelji postavljeni u 6. stoljeću, ali ju je u 11. stoljeću razorio fatimitski vladar Al-Hakim. Današnji izgled poprimila je nakon konačne obnove 1934. godine. Bilo je vrlo hladno, ali srećom i na to su me upozorili, tako da sam ponio dovoljno tople odjeće. Do vrha se sa mnom popeo i moj prijatelj Tonči Najev. Još jedno pola sata, 40 minuta. A vjetar puše sa sjevera, moglo bi se zapravo mogla razići. Kad se počelo daniti, na vrh se spustio oblak. Odmah sam pomislio, ništa od snimanja i opjevanog izlaska sunca. Odjednom, kad sam već izgubio svaku nadu za snimanje, sunce se počelo probijati ispod oblaka, stvarajući čudesan prizor, koji me potpuno obuzeo. Stojeći na vrhu biblijske planine, lako sam mogao zamisliti bogojavljenje, koje se na ovom mjestu dogodilo prije više od 3000 godina. U osvit dana prolomi se grmljavina, munje zasjevaše, a gus se oblak nadvi nad brdo. Gromko zaječa truba, zadrhta sav puk koji bijaše u taboru. Brdo Sinaj zavilo se u dim, jer je Jahve u obliku ognja sišao na nju. Ja sam Jahve, Bog tvoj, koji sam te izveo iz zemlje egipatske, iz kuće ropstva. Nemoj imati drugih bogova osim mene. Ne pravi sebi lika ni obličja bilo čega što je gore na nebu ili dole na zemlji ili u vodama pod zemljom. Ne klanja im se, niti im služi. Ne ubij. Ne učini preljuba. Ne ukradi. Ne svjedoči lažno na bližnjega svoga. Ne poželi kuće bližnjega svoga. Ne poželi žene bližnjega svoga, ni sluge njegova, ni sluškinje njegove, ni vola njegova, ni magarca njegova, niti išta što je bližnjega tvoga.
kažnjavam grijehe otaca, onih koji me mrze, na djeci do 3. i 4. koljena, a iskazujem milosrđe tisućama koji me ljube i vrše moje zapovjedi. Ne uzimaj uzalud imena Jahve, Boga svoga, jer Jahve ne oprašta onome koji uzalud izgovara ime njegovo. Dok silazim niz Svetu goru Sinajsku, kao da mi cijelim putem u ušima neobičnim redom odzvanjaju rečenice iz 10 zapovjedi, što sam ih nekoć, još kao dječak, čuo na vjeronauku. Sjeti se da svetkuješ dan subotnji. 6 dana radi i obavljaj sav svoj posao, a 7. je dana subota, počinak posvećen Jahvi, Bogu tvojemu. Tada nikakva posla nemoj raditi, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živina tvoja, niti došljak koji se nađe unutar tvojih vrata. Sve je na ovoj planini prožeto svetošću. Ova udolina je posvećena proroku Iliji, koji je ovamo pobjegao nakon što je pobjedio proroke kanansko-feničkog boga Bala. Stepenice kojima silazim u dolinu za pokoru je napravio neki neznani monah za vladavine cara Justinijana u 6. stoljeću. Monasi su oduvijek vjerovali da se na planinu trebaju penjati samo oni koji su zato dovoljno spremni. Ova staza ima 3750 stepenica, a lokalni beduini je zovu Siket Sajdina Musa ili Mojsijeva staza. Sinajska gora podjednako je važna za sve 3 religije, knjige ili Biblije, židovsku, kršćansku i muslimansku. Kako sam imao iskustva s putovanjima po istoku, nisam se iznenadio kad nam se pokvario automobil. Bez zabrinutosti čekao sam da nam domaćini pronađu novi, koji nas treba odvesti do Nuve Ibe, odakle bismo dalje brodom trebali u Jordan. Prema mišljenju nekih povjesničara, na svom putu prema obećanoj zemlji, Mojsije je morao proći kroz ovaj kanjon da bi ušao u Selu, grad u stijeni ili današnju Petru. Beduinske legende govore o tome kako je njegov brat Aron pokopan na planini iznad grada i kako je sam Mojsije pred selom 2 puta udario svojim štapom po pećini, nakon čega je potekla voda. Zato se i danas mjesto pred kanjonom naziva Vadi Musa ili Mojsijev izvor. Petra je stoljećima bila zaboravljena, sve dok se 1812. godine za nju nije zainteresirao švicarski istraživač Johann Ludwig Burckhardt. On je čuo kako lokalni beduini govore o tajanstvenom gradu skrivenom usred nedostupnih planina. Pristup do zagonetnog ružičastog grada u kamenu vodi kroz gotovo 100 metara dubok i 1200 metara dug kanjon Sik, na čijem je dnu bila popločana cesta, iznad koje je u blokovima kanjona bio uklesan vodovod.
Na kraju kanjona odjednom se pokazuje spektakularna građevina, Al Kazneh Farun, ili Faraonova riznica. Ovo je zdanje služilo isključivo za religiozne svrhe. Cijeli hram, kao i većina građevina u Petri, uklesan je u monolitnu stijenu. Petra je vjerojatno najočuvaniji i najspektakularniji povijesni grad iz tog razdoblja. Gradili su ga Nabatejci, koji su prije nego što su se tu obogatili trgujući mirodijama, živjeli nomadskim životom. U kanjon su se doselili u 3. stoljeću prije Krista. Nabatejci su imali svoje bogove koji su bili dosta slični grčkim bogovima, a živjeli su na vrhovima nedostupnih svetih planina. Alat, Alkvam, Manat, Došra i Šaja samo su neki od nabatejskih bogova, koji su, kao u ostalom svugdje po svijetu u to vrijeme, igrali važnu ulogu u svakodnevnom životu. Mnoge su građevine inspirirane egipatskim, grčkim i kasnijim rimskim umjetničkim stilovima, što nije čudno, jer su Nabatejci stoljećima nadzirali važne trgovačke putove između tadašnjih istočnih i zapadnih država. Petra je u 1. stoljeću potpala pod Rimsko carstvo. U 12. stoljeću su se u njoj utvrdili križari, ali ih je odatle istjerao islamski vojskovođa Salah ad-Din al-Ajubi. Nakon toga Petra je 7 stoljeća bila zaboravljena. Možda upravo tom zaboravu možemo zahvaliti što je ona danas očuvana. Do najvećeg i najudaljenijeg nabatejskog hrama u Petri, El Dair, treba pješačiti oko sat vremena. Mojim suputnicima, snimatelju Jošku Bojiću i Tonču Najevu, to nije teško, unatoč tomu što većina posjetilaca Petre taj uspon svladava na magarcima. Nabatejci su iznad kanjona, na grebenu Atov, imali svoje visoko mjesto žrtvovanja, gdje su se bogovima prinosile krvne žrtve. U lokalnim legendama se spominje kako je to mjesto gdje je Bog iskušao Abrahama, kada je od njega zatražio da žrtvuje svoga jedinog sina, Izaka. Nakon 40 godina lutanja pustinjom, Mojsije konačno povede svoj narod prema Moabskim ravnicama. Toga istog dana Jahve reče Mojsiju: popni se na goru nebo u Abarskom gorju. Ono je u Moabskoj zemlji, nasuprot Jerihonu, pa pogledaj zemlju Kanaansku što ću je dati u posjed Izraelcima. Onda umri na gori na koju se uspneš i pridruži se svojim precima, kao što je i tvoj brat Aron, koji je umro na brdu Horu, bio pridružen svojima.
Nakon kraćeg odmora na mrtvome moru, krećem na planinu Nebo, dokle je Mojsije doveo svoj narod i odakle je ugledao zemlju koju je Bog dao Izraelcima. Mojsije je umro na planini Nebo. Izraelce je u obećanu zemlju poslije odveo Jošua. Danas se na ovom mjestu, u spomena Mojsija, nalazi Franjevački samostan, a u vrijeme moga posjeta njegov je gvardijan bio otac Antonio, rodom Poljak. Ten teren, czyli Górę Nebo i niedaleko miejscowość zwaną miastem Nebo, Muhajat, zakupił brat Girolamo Kroat. Tu jest jego grób. Girolamo Michaić. Tu jego grób. Od Beduinów. Wśród nich był dziadek króla Husajna, czyli pradziadek tego obecnego króla. I od tego czasu trwają i w tamtym miejscu, i tutaj prace wykopaliskowe. Te długie kampanie spowodowały, że odkryto, ukazano światu te piękne rzeczy, które tu można oglądać. Mihajić je sredinom prošlog stoljeća vodio arheološka istraživanja, koja su otkrila temelje ranokršćanske bazilike i odlično očuvane mozaike, što prikazuju biblijsku Palestinu. Ostaci te crkve iz 3. stoljeća natkriveni su, a blizu crkve je Franjevački samostan, koji je utemeljio brat Jeronim. Sveta planina Nebo nakon toga je postala poznato mjesto na biblijskoj karti i od tada je pohode mnogi vjernici iz raznih krajeva svijeta. Ovo je zemlja za koju sam se zakleo Abrahamu, Izaku i Jakovu, da ću je dati tvome potomstvu. Dopustio sam da je pogledaš svojim očima, ali ti onamo nećeš prijeći.